Hunne libasun lekum. One su vaša odjeća. Wa entum libasun lahun. A vi ste njihova odjeća. Odjeća je ovdje nazvano je odjećom zato što dolazi do bliskog kontakta tjelesnog, fizičkog i kao odjeća što dira čovjeka, tako dolazi do kontakta iz muža i žene i zato su nazvane. Znači, nazvani su odjećom. A odjeća čovjeka štiti i od temperature visoke, i od niske, i od kiše, i od vjetra, i od... Pa muž i žena, znači, štite jedno drugo, a da ne učini ni jedno ono što je zabranjeno i potpomažu se međusobno u pokornosti.